Što se tiče prava djece, postoje brojni nesporazumi u vezi djece u svijetu, uključujući i Bosnu i Hercegovinu. I mislim da je na nama koji radimo u ovoj zemlji, mi, UNICEF, vi, mediji, roditelji, nastavnici, vladini zvaničnici, svi mi imamo odgovornost da učimo, da se educiramo i da se suprotstavljamo pogrešnim koncepcijama u vezi djece i njihovih prava u Bosni i Hercegovini. Ova godina, 2018. je bila posebno teška u određenom smislu. Vidjeli smo kako se zastupaju i pogrešno zastupaju i predstavljaju prava djece u medijskom prostoru i globalno i ovdje u Bosni i Hercegovini. Sjećam se nekih primjera pred izbore, sjećam se primjera u odnosu na djecu migrante i kako se o njima izvještavalo, a sigurno ćete se i vi sjetiti još i drugih primjera. Kada vidimo etičko, odgovorno, na činjenicama zasnovano izvještavanje u medijima, ono može utjecati na promjenu svijesti, na promjenu stavova ljudi. Mi smo nedavno radili jednu anketu u pokušaju da ustanovimo kakvi su stavovi na uzorku od oko 1000 ljudi u Bosni i Hercegovini u smislu nasilja nad djecom i odnosa prema djeci s poteškoćama. Bilo je zanimljivo vidjeti promjene u stavovima i u percepciji do kojih je došlo u posljednjih nekoliko godina. Mi radimo ovu anketu svake 3-4 godine i ovo je treći put da to radim. Uvijek je uzorak oko 1000 ljudi. Vidjeli smo da je došlo do poboljšanja u načinu kako odrasli promatraju nasilje nad djecom. Sad ima mnogo više prihvaćanja u smislu toga šta znači nasilje, šta je sve nasilje nad djecom. Zatim, koliko je beskorisno koristiti nasilje u discipliniranju djece. I mislim da se ta promjena stavova može pripisati našem zajedničkom naporu da promijenimo percepciju u pogledu ovog važnog pitanja.